Hej, borači, hej, borači, pogledajte koliko je nas. Svi dobro znamo da bez orača nemamo kruha, niti kolača. Dobro kažu stihovi himne hrvatskih orača da bez njih nema kruha i kolača. Njih desetorica došli su u Čepin odmjeriti snage sa svojim traktorima i plugovima na 17. županijskom natjecanju u oranju. 6 u kategoriji plugova premetnjaka i 4 u kategoriji plugova ravnjaka. Ovo je jedna edukacija, znači nama mladima jedna edukacija poljoprivrede čime bi na svojim parcelama trebali osigurati što bolji prinos, pa tako naravno i dobit. Znači sve kreće od jednog kvalitetnog oranja. A to nije nimalo lak zadatak, posebice u natjecateljskom smislu. Jako malo nas koristi u konvencionalnoj poljoprivredi ovakav stil oranja, tako da evo, ovo je jedna edukacija s kojom mi znači napredujemo i gledamo kroz tehniku da što bolje radimo svoje njive. Potvrđuje to i aktualni državni prvak u oranju Zrinko Miličić iz Radikovaca, koji će Hrvatsku predstavljati na svjetskoj smotri orača u Irskoj krajem rujna ove godine. On je u Čepin došao u revijalnom izdanju, a za uspjeh, kaže, nema velike tajne. Trening, dobar plug, priprema i puno vježbe. To je najbitnije ovoga. I moraju se neki određeni uvjeti tla pogoditi da nemate depresije ili neki problema na parceli, ali najviše utječe trening i plug. Uspjeh ovisi već o otvaranju brazde, a ocjenjuje se ukupno više od 10 stavki. Natjecanje je organizirala Udruga natjecatelja u oranju u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede i uz potporu županije i općine Čepin. Mene najviše veseli kad vidimo mlade, kad vidimo ljude koji su voljni i željni učiti. U biti poanta je edukacija, a naravno da je mi kao najpoljoprivrednija županija u biti moramo biti i u vrhu što se tiče toga oranja odraditi, tako da je taj natjecateljski dio bitan, ne samo znači ovaj edukativni. Ministarstvo poljoprivrede podržava ovu manifestaciju koju označavamo kao najveću ruralnu manifestaciju na njivi, na parceli, odnosno dakle u sklopu 12 do 16 županija, županijskih natjecanja koje se održavaju godišnje jednog državnog natjecanja. Ovo je edukacija na otvorenom. Ovo je edukacija naših poljoprivrednih proizvođača, prije svega obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, ali i ostalih tvrtki iz agrobiznisa, ali i s druge strane, osim edukacije, to je i samo natjecanje. Osječko-baranjska županija je prepoznala važnost, naravno, i ovog natjecanja, gdje naši orači pokazuju svoje znanje i iskustvo, ali stvaraju mogućnost da svi drugi vide kako se to treba raditi, s time što je županija bila i, što se kaže, imala na svom području i državno natjecanje oranju, jer oranje je jedna operacija koja je važna, najvažnija u cijeloj poljoprivrednoj proizvodnji. Ukoliko ne pripremite tlo kako bi trebalo bilo za sjetvu, onda je pitanje kakav će vam biti urod. Oranje je, mislim, jedna od najbitnijih radnji u samoj poljoprivrednoj proizvodnji. Nama kao općini je čast, nam je da se to događa na području općine Čepin. Općina Čepin je u Osječko-baranjskoj županiji najveća općina i s najvećim brojem hektara. Ima oko 9000 hektara obradivih površina. Nadam se da danas prvo čestitam najboljem koji će pobijediti, a drugo, nadam se da svi ovi danas posjetitelji i poljoprivrednici koji će doći posjetiti manifestaciju, da će nešto i naučiti iz tog samog oranja. A pobjede u Čepinu odnijeli su Mihael Sklizović iz Rakitovice u kategoriji plugova ravnjaka i Stjepan Mojzeš iz Podgorača u kategoriji plugova premetnjaka. Oni će predstavljati Osječko-baranjsku županiju na državnom natjecanju u oranju u listopadu u Prelogu.